našu omiljenu namirnicu, med, zaputili smo se kod već dobro poznatog prerađivača, Borisa Važaka. Ova divna obitelj smjestila je svoju pčelarsku proizvodnju u malenom mjestu Vrbovo, nedaleko od Velike Gorice. Skrivena u srcu tog pitomog kraja nalazi se naša najdragocjenija teglica. 450 grama meda pod imenom Meditera. Pravi biser među medavima. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam imao dogovoriti sastanak sa gospodinom Damjanom. S Damjanom? Da. Pođite sam. Nažalost morate sami. Opa. Ok, idemo vidjeti. Čuo sam da tražiš meda. Pa, trebao bi mi za jedan posao. Na pravom si mjestu. Što ti treba? Imam samo najbolju robu. Lipa, cvjetni, bagrem i kestan. Radim samo s ozbiljnim kupcima. Trebao bi cvjetni. Koliko ti treba? Meni treba teglica. Ne znam, to moram pitati tatu. Haha, mladi Važak me dobro nasamario. Izgleda da ću ipak za med morat potražiti pravog gazdu. A tamo nešto u sjenici baš lijepo kucketa. Pa krenimo. Pa bori se bok. O, pa di si frajeru? Evo, ja kad čujem pucketanje drva, znam da moram doći. A, poznat si po tome da imaš dobar nos? Zapravo me tvoj sin gore, dobro smo isprogovarali cijenu za cvjetni med, ali evo poslao me tu. Međutim, iznenadilo me ovo, zadnji put kad sam bio kod tebe, sve je bilo ovdje super uredno, a sad je sve srušeno, šta se događa? Čuo sam da ti dolaziš, pripremao se za ozbiljnu proizvodnju, ali natoči jednu medicu i onda ću ti sve ispričati. Da čujem, veliki planovi. Veliki planovi, rastemo. Proizvodnja nam raste, planovi su veliki, idemo naprijed. Ok, Boris, za tebe znam da si vrhunski znalac za med, ali daj mi reci od kud je to sve krenulo. Priča nije kratka. Morat ćemo se vratiti u 1978. godinu. Naime, moj otac je tu u ove krajeve došao sa pčelama. Kupio zemlju i počeo pčelariti. 1994. sam ja osnovao obrt. Postali smo veliki primarni proizvođači. Godina koja nas je pogurala je 2000. kada smo ozbiljnije malo zakoračili na tržište, prije su to bile neke manje količine. I od 2000. godine prisutni smo na tržištu Republike Hrvatske. Značajnije smo krenuli u izvoz možda 2010. I od onda rastemo. Hala je u biti nikla negdje početkom 2000-ih, jel tako? Da, to smatram kao nekakvom godinom gdje smo i počeli nekakve investicije značajnije u proizvodnju. Reci mi, na čemu baziraš u biti to svoje znanje? Što tebe čini tako nekakvim stručnjakom u tom cijelom procesu proizvodnje meda, da si danas došao na taj nivo da možeš sam reći šta je najbolji, a šta je loš med? Možemo odgovoriti dvoznačno. Moramo se držati principa, ali znanje je to koje čini razliku. Znači, principi mogu biti, ne odustajemo od provjerenosti, sljedivosti i kvaliteti. To su naši principi u kojim nema kompromisa. Ali znanje je upravo to. Znanje o pčelama, znanje o proizvodnji, znanje o medu je to koje nas čini drugačijim od drugih. Ono što me još zanima, definitivno količine koje ti proizvodiš nije lako zadovoljiti samo domaćim proizvodom. Ja vjerujem, koliko sam shvatio, da ti radiš u biti sa svjetskim stručnjacima, sa vjerojatno najboljim kooperantima na široj razini, ne samo u Hrvatskoj. Mislim, nije to tajna, ali definitivno me zanima
kako si uspio uopće doći u kontakt s tim ljudima i šta te povezalo uopće s njima da danas radiš zapravo sa najboljim proizvođačima meda na svjetskoj razini? Evo, jedan Boris iz Orlea. Da, to je dobro pitanje. Dugo godina smo u tome. Upoznao sam jako puno ljudi iz naše branše. Vidio sam jako puno uzoraka. Vidio sam jako puno krivotvorina. Vidio sam dosta stvari koje nisu prihvatljive kad govorimo o medu. Sve to mi daje jednu podlogu da mogu danas reći ok, znam da je nešto dobro ili znam da je nešto loše. Ljude koje sam upoznao, osim što su me obogatili kao čovjeka, i danas sam s nekima prijatelj više od 20 godina, dali su mi i znanje. Između redaka sam bih vrlo malo, bez obzira na edukaciju, sam bih vrlo malo proširio svoje znanje o medu. Ali razgovarajući sa nekakvim profesorima, sa vanjskih fakulteta, sa nekakvim vlasnicima tvrtki, s tehnolozima, sa ljudima iz proizvodnje, sa strojarima, dobio sam sasvim drugačiju sliku o tome. Boris, ti znaš da u našoj emisiji mi smo dužni Marinu Rendiću, koja je naš prvi izazivač ovdje u izazovima kuhara, moramo mu dovesti najbolji med. Ja vjerujem da ćeš mi svako ti dati najbolji cvjetni med koji imaš. Na pravom si mjestu. Ono što bi sad volio je da me provedeš kroz svoju proizvodnju, da se i sami uvjerimo kako dolaziš do najboljeg meda. Nema problema. Aj, živio. Živio. Hvala na medici, Boris. Daj mi reci, ovaj ogroman poligon tu služi čemu? Tu dolaze kamioni na istovar robe. Tu nam dolazi sirovina. Znači, prije svega, da bi uopće pokrenuli proizvodnju, potreban je med. Znači, med dolazi ovdje. Ulaz sirovine je na ovim vratima. Ali ako sam dobro shvatio, prije nego uopće što ti dolazi sirovina ovdje, ti apsolutno provjeravaš te proizvode, tako? Kroz ova vrata ne ulazi ništa što nije provjereno. Objasni malo taj proces, kako uspijete to uopće ući u traktor? Dakle, mi ne radimo samo sa hrvatskim proizvođačima. Mi radimo sa dobavljačima praktički iz cijelog svijeta. Sirovina koja dolazi već je unaprijed provjerena. Hrvatske proizvođače provjeravamo na način da uzimamo uzorke i koje analiziramo, a proizvođače, dobavljače izvana tražimo analizu sirovine. Nakon toga naručujemo, skladištimo, dovozimo robu. Ne vjerujemo ponovno nikome. Idemo na drugu analizu, ponovno uzimamo uzorak sirovine i šaljemo u laboratorij. To je sirovina upravo koju možemo vidjeti ovdje, ako sam dobro shvatio. Da, tako je. Recimo, Boris, jednom kad ti uđe ovdje ovako roba, taj drugi dio analize, to izlučite uzorke iz svake bačve ili zabirate nasumce? Ne uzimamo uzorke iz svake bačve, uzimamo nekakav prosjek, recimo ukoliko dođe 50 bačeva, uzmemo nekakvih 20 uzorke s 20%, napravimo jedan blend, mix koji zatim šaljemo na analizu. Uzorci se šalju na analizu u Andriju Štampar ili? Naravno, uzorci se šalju i u Andriju Štampar i u hrvatske laboratorije, međutim većinu uzoraka analiziramo vani, u Njemačkoj, u laboratoriju koji je, mogli bismo reći, najbolji za med. Znači, postoji 5 slova koje moraš zapamtiti. EFIX, Eurofins, Food Integrity Control Service. To su ti jako važna slova. Ok, super, probat ću zapamtiti. Boris, daj mi objasni, molim te, ja sam veliki ljubitelj kestenovog meda. I pokušavam shvatiti u biti u čemu je poanta, šta razlikuje kestenov med od kestenovog meda, u čemu je tajna. Kako ti meni možeš dokazati da je taj kestenov med najbolje kvalitete? Prvo, što ću te naučiti, je da su sve kućne probe obični mitovi. Ne postoji jednostavan način na koji ti možeš raspoznati da li je nešto, da li je jedna vrsta meda, rekao si kesten, bolja od druge. Postoji nešto, a to se zove organoleptika, koja te može navesti na to da ti sam raspoznaješ kvalitetu meda koja tebi odgovara, a to su okus, boja, miris, ali
sa sigurnošću ne možeš tvrditi da taj med odgovara pravilniku. Postoji pravilnik o medu, nacionalni pravilnik koji je usklađen sa pravilnikom Europske unije, u kojem su točno zadani parametri kojima med mora odgovarati da bi se, recimo, taj tvoj kestenov med zvao kestenov med. I on mora zadovoljiti te parametre. Mi, dapače, unutar varžak meda imamo čak i strože kriterije za odabir vrsta i odabir meda, tako da sa sigurnošću možemo tvrditi da je naš med ne samo odgovara pravilniku, nego da je po apsolutno svih 5 različitih analiza, vrsta analiza, prošao sve testove. Kad kažeš naš med, pretpostavljam da se referiraš na med svojih kooperanata u bitima kojima ste očito nametnuli visoke standarde. Naravno, mislimo i na svoje kooperante, ali mislimo na apsolutno sve naše dobavljače, jer mi imamo med iz 10 različitih zemalja sa jednako toliko vrsta. I sad se zamisli koliko je to bačava. Što ti je tu bitno? Bitna ti je sljedivost. Da ti točno znaš da ti je u toj teglici koju si ti kupio prema lot broju završilo nešto, odnosno med koji je prošao apsolutno sve analize. Mi radimo i blendove za različite kupce, prema zahtjevima različitih kupaca radimo i određene blendove. Miješamo različite vrste. Pitanje je samo što odgovara kojem kupcu. Mi definitivno možemo odgovoriti na sve te zahtjeve. Ok, daj mi nekakav primjer, recimo šta bi nekom kupcu trebalo da bi ti morao raditi takav nekakav zaseban blend. Pa, na primjer, treba mu jačina okusa. Neki kupci zahtijevaju da okus bude blag, ali da ima slatkoću. Neki kupci zahtijevaju da, recimo, bude gorak. Znamo koje vrste meda moramo stavljati u te blendove. Naravno, blendovi se analiziraju, daju se na testiranje. Nakon dobivenih analiza šalju se kupcima na provjeru, na ovjeru i tek kad bude gotov finalni proizvod možemo reći da smo uspjeli ili nismo. Naravno, prolazimo kalvariju, bi rekao, sa svim tim. Ako počinjem lagano shvaćati, u biti vrijednost apsolutno tvoje kompletne ove industrije je u tome što si izgradio fenomenalnu mrežu očito dobrih proizvođača koji mogu pratiti tvoje zahtjeve, što imaš vrhunsko iskustvo zapravo i znanje napraviti to sve što trebaš da bi odgovorio zahtjevima proizvođača, ali ono što me sad u ovom času zanima, ja bih volio da pogledamo kud ta bačva zapravo ide dalje. Može, ali moram te prvo pripremiti za proizvodnju. Ajmo. Ajde. Boris, stvarno si nas lijepo uredio. Mislim da ovo je jedan outfit kojim ti vjerojatno se baviš svaki dan, tako da moram priznati da mi te malo žao. Ajmo ući u proizvodnju. Može. Vodi me. Hvala. Dakle, bačve dolaze ovdje i ulaze u ovaj prostor, ili tako? Tako je. Uprasti mi šta se događa sad dalje odavdje. Dakle, nakon zagrijavanja meda u komori, med se obire i prepumpava u homogenizator. U homogenizatoru smjesa se ujednačava i ovisno o brendu ide na filtere ili ne ide na filtere. Za, recimo, brend Dobra Vibra i za brend Mediteru mi tvrdimo da imamo nefiltrirani med i taj med ne ide na filtraciju. A za brend Classic med ide kroz filtere, prolaze kroz određene filtere i ide na stroj za pakiranje. Što znači točno ta filtracija za med? Apsolutno ništa, s obzirom da mi koristimo filtere koji su preko 400 mikrona. U biti Meditera je zapravo znači organski med jer ne prolazi filtraciju, ako sam dobro shvatio. Pa ne možemo mi to tako reći. Mi imamo x parametara po kojima određujemo taj postotak od 3% koji završava u Mediteri. Nije filtracija jedina nije filtracija presudna da bi neki med ušao među 3% meda koji završava u Mediteri. Aha, ok. Ali koji je kriterij onda? Pa kriteriji su udio vode, komercijalne analize, HMF, dijastaza, aktivnost enzima, apsolutno puno parametara ima, ne možemo samo mikrobiologija, udio šećera, glukoza, omjer glukoze i vode, čuda. Dakle, to je jedna vrlo ozbiljna selekcija. Alane! Homogenizator smo prošli, šta je dalje? Da, ovisno na koju liniju ide i koji proizvod radimo, idemo
dosta linija za pakiranje, na ovom liniji se pakiraju tegle, na drugoj liniji se pakiraju horeka pakiranje, mali med od 20 grama, 12 grama, kante, različite strojeve za različite pakiranje. Ok, izvrsno. I nakon pakiranja dolaze etikete i tvoji proizvodi u biti dolaze u prodaju. Naravno, kreće u svijet. Izvrsno. Dakle, fenomenalna priča, Boris, svaka čast, naučio sam jako puno, lijepo si me zašpreho, ali nisam ja zaboravio onu teglicu s početka. Nisam ni ja, idemo. Ajmo po nju. Samo za tebe. Evo ga, uspjeli smo ugrabiti cvjetni med od varžaka, imamo sad sve namirnice, pićemo u kuhinju, tamo nas čeka Marin.